gradskih institucija, od Skupštine grada Zagreba i gradonačelnika Bandića da hitno zaustave dalje radove u vašu ulici. Isto tako, očekujemo od gradonačelnika i od Skupštine grada Zagreba da vrate generalni urbanistički plan na staro. On je izmijenjen 2007. radi pogodovanja Hoto grupi. Policija je dozvolila ovo javno okupljanje. Međutim, grad Zagreb je prije 2 dana odbio zahtjev za postavljanje pozornice, odbio je zahtjev za razglas. Moram vam pročitati koji je odgovor zašto nam je zabranjen prosvjed od grada Zagreba. Povjerenstvo za davanje u zakup i na korištenje javnih površina i dijelova neizgrađenog građevinskog zemljišta nije dodijelilo lokaciju, budući da je ocijenilo da postavljanje traženog na predmetnoj lokaciji nije prostorno i prometno prihvatljivo. To znači da je prihvatljivo prostorno i prometno raskopati pješačku zonu za gradonačelnikovog prijatelja, ali nije prostorno i prometno prihvatljivo održati prosvjed za obranu pješačke zone. No mi unatoč tome ćemo održati ovaj prosvjed i ništa nas neće zaustaviti. Hvala. Kada gradu unište centar, dušu, srce, on umire. Mi to nećemo i ne smijemo dozvoliti. I zato ćemo se boriti do kraja. Jer kad, ako ne sad, i tko, ako ne mi. Hvala. Oni za nas sve ovdje kažu i za 55.000 potpisa da ko je to i to je sve nitko za njih. Ko su oni osim mafija? Nismo došli samo zato da spriječimo nešto što se događa i što je već u toku. Došli smo da damo poruku da nam je dosta ovoga, da nam je dosta primitivizma koji se nameće, koji nas za slobodnu glas, koji hoćemo, proglašavaju da ne znamo što hoćemo. Mi vrlo dobro znamo što hoćemo, a to je da ne damo Zagreb, da ne damo javno dobro. Ulica je javno dobro i to nikome ne smijemo dati. Lijepo je gledati ovako odozgo 1000 ljudi i užasno je pomisliti da će ovdje nestati drva, da će ovdje ljudi biti pomaknuti i da će biti rupa. Ne dajmo da se ovo desi. Ostaćemo u kontejnerima dokle bude trebalo, ali nemojmo dozvoliti da se ide protiv naše volje. Mi ćemo se isto tako u svakom slučaju boriti za Staro Trnje, borit ćemo se za Staru Trešnjevku, borit ćemo se za sve dijelove grada koji su ugroženi devastacijama. Kad su srušili pola trga koji je bio ponos građana Zagreba i to im nije bilo dosta, sad hoće zaustaviti tok ulice kao rijeku, preprečiti ljudima put da ne idu kamo hoće ići, nego kamo oni to kažu. Ako se s time ne slažemo, onda živimo u srednjem vijeku. To nam poručuje gradonačelnik koji misli da je jači od svih demokracija zajedno. Postavit ćemo pitanje kada će podastrijeti gradskoj skupštini zaključak kojim se ukida zaključak koji je donio 2008. godine da u Hoto projektu postoji javni interes. Ja kao urbanistica i anonimna urbanistkinja mogu vam reći da u ovom projektu nema ni jednog slova, ni točke, ni zareza koja predstavlja javni interes.
Trojanski konj je zato što se pod krinkom javnog interesa pokušava plasirati trojanski konj nečijeg privatnog interesa. Gradonačelnik nije konj koji radi po cijele dane za građane, nego ovim projektom pokazuje da je trojanski konj koji radi protiv građana. Hvala.